Hrvatskoj, maloj zemlji burne povijesti, sport, a posebice nogomet, zauzima važno mjesto u životima ljudi. Kroz sport se najlakše ističe pripadnost svome narodu i kulturi, pa je to bio slučaj davne 1911. godine. U proljeće te godine, kao odgovor na želju Mađara da usred Zagreba osnuju Mađarski nogometni klub, nekolicina mladih ljudi osnovala je novi Zagrebački hrvatski sportski klub, nadjenuvši mu ime Hrvatski športski klub Građanski. Od tog dana, točnije 26. travnja 1911. godine, na povijesnoj karti ovih prostora rođen je nov, snažan, višeno sportski simbol, simbol Zagreba, simbol Hrvatske. Kako će povijest kasnije pokazati, prvotna ideja osnivača da kroz Građanski iskažu svoje nacionalne osjećaje zaživjet će u punom smislu te riječi kroz 100-godišnju povijest najdražeg kluba. 1945. godine komunistička vlast zabranjuje rad mnogim sportskim klubovima, pa tako i Građanskom. Zabrana rada zagrebačkim nogometnim klubovima uzrokuje osnutak Dinama 9. lipnja 1945. Preuzevši plavu boju od svog prethodnika, te pristupanjem mnogih navijača predratnog velikana, Dinamo nastavlja zagrebačku nogometnu tradiciju koju je započeo Građanski. Od tada, pa narednih pola stoljeća, Dinamo, pored suparnika na sportskom terenu, često mora biti bolji i jači od mnogih protivnika na političkoj sceni tadašnje Jugoslavije. To je ponekad značilo doživjeti gorak poraz na nogometnom terenu, ali istovremeno i veliku slavu, jer je svakim takvim novim događajem dodana još jedna kockica u mozaik hrvatske samostalnosti. Malo je klubova na svijetu koji među svoje najveće utakmice mogu brojiti i jednu neodigranu utakmicu. Toga 13. svibnja 1990. na Maksimiru je započela borba hrvatskog naroda za samostalnost. Te nedjelje u grotlu Maksimirskog stadiona 30.000 ljudi jasno je reklo ne velikosrpskom režimu. U narednim godinama političkim promjenama i stjecanjem samostalnosti i Dinamo doživljava promjene. Prvo mijenja ime u Hašk Građanski, a ubrzo i u Kroaciju, prema želji prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana, koji je tim imenom želio promovirati ime Hrvatske u svijetu. Iako tih godina Kroacija bilježi neke od najvećih nogometnih pobjeda u europskim natjecanjima, ime kluba nikada nije prihvaćeno od većine navijača, tako da se i tih godina u Maksimiru ponosno skandira Dinamovo ime, koje je dugi niz godina bilo simbolom hrvatskog sna. Želja navijača je ostvarena 14. veljače 2000. godine, kada se najdražem klubu vraća ime Dinamo. Ime nogometni klub Dinamo dobio potpunu većinu glasova. Vrlo brzo nakon osnutka, Građanski se nametnuo kao vodeći zagrebački nogometni klub, pa je tako u periodu između dva svjetska rata osvojio 5 prvenstava Kraljevine Jugoslavije, te jedno prvenstvo Hrvatske 1943. godine. U tom periodu u riznicu klubskih trofeja pridodana su još 2 trofeja pobjednika Kupa Kraljevine Jugoslavije i trofej pobjednika Kupa Hrvatske 1941. godine. U periodu od 1945. pa do raspada SFRJ, Dinamo je osvojio 4 naslova prvaka Jugoslavije i 7 trofeja pobjednika Kupa. Među tim trofejima najznačajnije je odjeknuo trofej prvaka Jugoslavije, osvojen 1982. godine, kada je nakon duge 24 godine Dinamo postao prvakom Jugoslavije. Tih dana je Zagreb, ali i čitava Hrvatska disala plavom bojom i bila zaogrnuta bijelim šalom. Od osamostaljenja Hrvatske Dinamo postaje najtrofejniji hrvatski klub, te u svoju riznicu sprema 12 naslova prvaka države i 10 naslova pobjednika Hrvatskog kupa, s tendencijom da do kraja sezone 2010-2011. tom broju pridoda još po jedan naslov prvaka i pobjednika kupa. Tim rezultatima ovaj hrvatski nogometni velikan svrstava se među najuspješnije nogometne klubove s područja bivše Jugoslavije i istočne Europe. Iako je Dinamo 60. godina imao daleko najbolju momčad na prostorima Jugoslavije, u tom periodu nije uspio osvojiti niti jedan naslov prvaka države. Legenda kaže da je u prvom članku statuta Jugoslavenskog nogometnog saveza zapisano da Dinamo ne smije postati prvak, a u drugom članku piše: ako se to ipak dogodi, primjenjuje se prvi članak. No upravo ta generacija igrača koja je trčala maksimirskim travnjakom tih godina ostvarila je najveći sportski uspjeh u bogatoj klupskoj povijesti.
Ono što je Španjolskoj Valenciji uspjelo 1963. godine zaustaviti Dinamo u finalu Kupa velesajamskih gradova, 1967. nije uspjelo engleskom Leedsu. Pobjedom u tom nezaboravnom finalu Dinamo je postao jedina momčad iz bivše Jugoslavije koja je osvojila neki od Eurokupova, a u plavu vitrinu dodan je najvredniji pokal, ili kako to zagrebački navijači vole reći, kanta. Na tom pohodu prema vrhu poraz od boljih morali su priznati njemački Eintracht, talijanski velikan Juventus, rumunjski imenjak Dinamo iz Bukurešta, škotski Dunfermline i čehoslovački Spartak, te na koncu i Leeds United. Pored svih navedenih sportskih protivnika, upravna tijela Nogometnog saveza Jugoslavije tih godina nisu imala veliki utjecaj na europska natjecanja, pa tako nisu mogli primjenjivati spomenuti statut u tom natjecanju. 1967. Dinamo je postao pobjednik Kupa velesajamskih gradova, a Zagreb je postao grad ponosa i slave. Svaki Dinamov nogometni uspjeh ima neke svoje nogometne heroje koji su oblačili plavu majicu i branili boje najdraže kluba. Iza uspjeha tih javnosti poznatih velikana tijekom prošlih 100 godina nalazi se cijela vojska ljudi koja je marljivo radila za dobrobit kluba. Mnogo je ljudi posvetilo svoj život plavoj boji i nemoguće ih je sve spomenuti ili makar pobrojati, ali neki od njih zauzimaju posebno mjesto u klubskoj povijesti. 1911. godine zagrebački nadbiskup dr. Antun Bauer, uvidjevši koja je vrijednost u nastojanju tadašnjih mladića da razviju sport u Zagrebu, ustupio je nadbiskupsku zemlju u Maksimiru za izgradnju nogometnog igrališta. Nadbiskup Bauer biva proglašen začasnim članom i pokroviteljem građanskog, što bi danas značilo počasnim predsjednikom. U poslijeratnom razdoblju u periodu dugom 25 godina na različitim funkcijama Otto Hoffmann ostavio je neizbrisiv pečat u Dinamu. Svojim radom istaknuo se poznati sportski dužnosnik, političar i publicist Ivan Šibl, predsjednik Dinama za čijeg je mandata osvojen najveći klubski trofej, Kup velesajamskih gradova. Iako je obnašao funkciju predsjednika u vrijeme relativne suše što se trofeja tiče, Vid Ročić obavio je smjenu generacija u Dinamu, te iz omladinske škole Hitrec Kacijan početkom 80. godina izašla sjajna generacija nogometaša, koja je 82. osvajanjem prvenstva bacila Zagreb i Hrvatsku u delirij. Gospodarstvenik, veliki štovatelj Dinama, ali i hrvatskog sporta, gospodin Mirko Barišić, 2000. godine po treći put dolazi u klub. U periodu od 2000. godine pa do povijesne skupštine kluba 12. travnja 2011. kada Dinamo dobiva prefiks građanski nogometni klub, Mirko Barišić zajedno sa Zdravkom Mamićem stvara stabilan Dinamo, najtrofejniji hrvatski klub od osamostaljenja s velikim ambicijama na europskoj nogometnoj sceni. Ovom dvojcu je 12. travnja 2011. skupština kluba povjerila nove mandate na upravljanje Dinamom u narednih 5 godina. Proslavljeni mađarski stručnjak Marton Bukovi ostavio je dubok trag u predratnom građanskom, ali i kasnije u Dinamu. Bernard Higl, sve što je naučio o nogometu za vrijeme dominacije građanskog pod vodstvom Bukovija, prenio je na nove naraštaje kao njegov nasljednik. Milan Antolković, nakon iznimne nogometne karijere, sve svoje znanje i umijeće ugradio je u Dinamo tijekom 50. i 60. godina. Branko Zebec započeo je kao junior građanskog, završio kao trener njemačkih velikana Bayerna i HSV-a, a u međuvremenu je u zagrebačkom Dinamu stvorio legendarnu generaciju 67. Ono što je započeo Zebec svojim vrsnim trenerskim umijećem, završio je Ivica Horvat i te 67. Dinamovim drukerima priredio nezaboravno slavlje, osvojivši Kup velesajamskih gradova. Bijeli šal i ruka u zraku, Miroslav Ćiro Blažević. Nakon 24 sušne godine Dinamo je ponovno prvak, a Maksimirski stadion puca po šavovima. Kasnije je sve to ponovio s hrvatskom nogometnom vrstom nezaboravne 98. u Francuskoj. U novijoj klubskoj povijesti Branko Ivanković ostaće zapamćen kao apsolutni rekorder od 29 pobjeda u nizu, te osvajačem čak 92 od mogućih 99 bodova. Prvi dio povijesti zagrebačkog nogometnog velikana obilježen je velikim igračima toga vremena koji su nastupili u tadašnjem građanskom, a kasnije i u Dinamu.
Samo da spomenemo neke od njih kao što su Franjo Glazer, August Lešnik, Stjepan Bobek, Zvonimir Cimermančić, Franjo Velfel, Ratko Kacijan, Ivan Jazbinšek ili Mirko Kokotović. Njihove majstorije s loptom i danas žive u legendama. 40. i 50. godina plave boje dresa branili su Zvonimir Monsider, Luka Lipošinović, Željko Čajkovski, Aleksandar Benko, Vladimir Čonč, Željko Matuš. Ako bi ovim imenima dodali još nekolicinu velemajstora lopte koji su morali igrati za druge klubove, potpuno je jasno kakva bi to generacija bila. Tijekom 60. godina u desetljeću Dinamovih najvećih europskih uspjeha, zagrebačku publiku svojim potezima razveseljavali su Zlatko Škorić, Mladen Ramljak, Vlatko Marković, Rudolf Belin, Josip Kucmirtel, Krasnodar Rora, Dražen Jerković, Slaven Zambata, Stjepan Lamza i Tomislav Crnković, koji je plavi dres nosio gotovo 2 desetljeća i bio najdugovječniji kapetan modrih. 70. godina u Dinamu se pojavljuju neki novi klinci koji će u 80-ima osvojiti Dinamov najdraži trofej prvaka, kao što su Zlatko Krančar, Marijan Vlah, Marko Mlinarić, Snješko Cerin i veliki kapetan generacije 82. Velimir Zajec. Krajem 80-ih i početkom 90-ih u Maksimiru se okuplja još jedna velika generacija igrača koja će kasnije činiti okosnicu hrvatske reprezentacije u njenom povijesnom pohodu na brončanu svjetsku medalju u Francuskoj, kao što su Dražen Ladić, rekorder po broju nastupa u Dinamu, kapetan Zvonimir Boban, zlatna kopačka Davor Šuker, Robert Prosinečki te Igor Cvitanović, najefikasniji strijelac u povijesti kluba sa 304 postignuta pogotka. U nedavnoj povijesti, po svojoj privrženosti plavoj boji, posebno su se istakli Dario Šimić, rekorder po broju nastupa za hrvatsku reprezentaciju, zagrebački dečki Silvio Marić i Igor Bišćan, Eduardo da Silva, te veliki igrač i čovjek Luka Modrić. Prema riječima jednoga nepopravljivog Dinamovca, svaki igrač koji je makar i jednom obukao plavi dres i zaigrao za Dinamo je heroj. Jednako tako Dinamo ima i svoje samozatajne heroje, koji već cijelo stoljeće dolaze na Maksimirski stadion navijati, veseliti se, ali i plakati za najdraži klub. Od 1986. godine najvatreniji Dinamovi navijači povezuju se u navijačku skupinu Bad Blue Boys, i upravo ti plavi dečki prvi odlaze pred cijevi velikosrpskih osvajača. U čast tim navijačima podno Maksimirskog zapada podignut je spomenik. U izrazito burnoj i krvavoj hrvatskoj povijesti Dinamo i njegovi navijači zajedno su proživljavali mnoge nevolje i nepravde, pa tako i danas u samostalnoj Hrvatskoj građanski nogometni klub Dinamo podržava više od 1.650.000 navijača. Jer, kako se kaže, za Dinamo se ne navija, za Dinamo se živi.